U latinskom pejzažu Campanelli su najvidljiviji glazbenici, raspjevani propovjednici podneblja, oči koje nadgledaju sve vedute i zvonkim glasom svima ugađaju. Naprosto ih je lijepo čuti. Ako u zvoniku ima više zvona, a često je to puta slučaj, zar to već nije cijela jedna klapa za čiji akord nitko ne ostaje ravnodušan? Campanelli su duše naših pejzaža, rasijani diljem krajolika, doimaju se kao glasnogovornici svega što nam se događa. Čak bi se moglo reći da su raspoređeni tako da jedan drugoga čuju i prenose vijesti. Po Campanellima u gradu može se vidjeti ne samo koja je ura, već i kakva je pjesma. Campanel, koji će večeras ovdje oglasiti, se dohodi nam iz Zagreba. Na inicijativu primoštenskih studenata klapa toga imena osnovana je 96. godine. Često pjeva, ali zamislite, ove godine je po prvi puta na Omiškom festivalu. Pa ja ne znam, momci, gdje ste bili do sada, a možda bi odgovor znao i gradonačelnik grada Zagreba, zaljubljenik u klapsku pjesmu, gospodin Milan Bandić. No, dobro, nećemo sada ulaziti u analize. Klapu vodi Emil Martinović, a večeras će nam zapjevati pjesme Grlice moja mila u obradi Duška Tambače, te Jedan danak u Nedjelju mladu u obradi Rajmira Kraljevića. Kako bilo da bilo, poslušajmo klapu Campanel iz Zagreba. Grlice moja mila,
danak, jedan danak. Une, une, diju mladu, une, diju mladu. Kad sam proša, kad sam proša, mimo, mimo moju dragu, ja pogledam, ja pogledam gore, gore u prozore, gore u prozore. I upazim golu, golubice svoje. Golubice pružaj, pružaj svoje, pružaj ruke svoje, da ne vene, da ne vene, mlado, mlado srce moje. Na tomu se, na tomu se, draga, draga, smilovala, draga, smilovala. Kitu mu je, kitu mu je, kitu mu je.